Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku još jedne emisije na dnevnoj bazi, posljednje za ovaj radni tjedan. Naš gost je Đivo Brčić, pročelnik Upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo grada Dubrovnika. Dobar vam dan i dobro nam došli. Lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, danas je upravo stigla vijest nakon sastanka stožera kako će u našem kraju nastava biti i dalje online. Tako Nekako je. očekivano. Da, posve očekivano s obzirom na brojke zaraženih u posljednje vrijeme koje su znatno veće od onih brojki kad smo zapravo po prvi put razmišljali o tome treba li se ići na daljinu ili ne. Posve očekivano, tako da zapravo na neki način smo svi to iščekivali. Sad smo evo idućih 2 tjedna nekako spremni za taj nastavak rada na daljinu, a vidjet ćemo što će nam vrijeme koje dolazi donijeti. S obzirom da je odlukom, odnosno preporukom, dogovoreno, odnosno odlučeno da do 28. ovog ožujka se nastavlja dalje na daljinu. Za očekivati je da će se onda čekati i završetak uskrsnih praznika i da bi povratak u klupe, ukoliko situacija bude dobra, najranije mogao biti već nakon uskrsnih praznika. Premda su se učenici dobrim dijelom uhodali u online nastavu, ona je i dalje prepuna izazova. Ona je prepuna izazova kao i nastava uživo. Svakako da bi svi više volili prije svega učitelji, a naravno i djeca i roditelji, da nastava može biti uživo. No što je tu je, trebamo se prilagoditi trenutnoj situaciji koja nije baš dobra, mislim zdravstveno. A onda nakon toga, ako uspijemo to uspješno riješiti, onda biti će puno lakše vratiti se u nekakvu kolotečinu, ono normalno što već, nažalost, preko godinu dana nemamo. Kad govorimo o online nastavi, kako ona funkcionira u sadržajnom smislu? Dakle, vidimo pogotovo manji, nije cijeli raspored u jednom danu. Tako je. Dakle, kad govorimo o nastavi, onda trebamo podijeliti na dva dijela. Dakle, nastavu u predmetnoj nastavi i nastavu u razrednoj nastavi. Nastavu u razrednoj nastavi je puno jednostavnija, da tako kažem, zato što je najvećim dijelom izvodi jedan učitelj, izuzev nastave stranih jezika. U četvrtom razredu je nastava glazbenog ili recimo vjeronauk. Tako da najveći dio nastave protječe uz jednog nastavnika koji onda organizira nastavu na način koji je najizgodniji za djecu, ali ujedno i za nastavnika za realizirati. Naravno da su tu najveći izazovi, rekao bih, u prvom i drugom razredu, gdje djeca nisu još vična radu sa tehnologijom. Činjenica da pojedini roditelji rade u jutarnjem terminu, drugi opet rade u popodnevnom, treći su opet kod kuće, dakle ne stavlja ih sve u jednak položaj. Stoga često nije moguće da u onom realnom vremenu se nastava i održava, pa se nastavnici, da tako kažem, doskaču razno raznim rješenjima. Svakako da je puno veći napor na roditeljima koji veliki dio tog tereta su sad preuzeli na sebe. Nešto je lakše u višim razredima jer ipak djeca su vičnija i samostalnija i samostalno mogu pratiti i prijaviti se na sve ove platforme koje se koriste u redovnoj nastavi. Svakako što se tiče predmetne nastave da isto tako drugačije zato što ipak govorimo o starijoj djeci, organizacija sama nastave je znatno drugačija nego li u razrednoj nastavi, tako da ide to prema nekom ustaljenom rasporedu koji je uspostavljen naravno u ovim okolnostima u kojima svi skupa živimo i radimo. A znate kako to biva, budu poteškoće, ispad interneta, nemogućnost prijave učenika u zadano vrijeme na određenu platformu, tako da to se naravno rješava od slučaja do slučaja i učitelji rade ono
najviše što mogu zapravo, jel, u ovakvim okolnostima. Imate li podatke kakav je broj zaraženih nastavnika i učenika s obzirom da je nastava online? Pa da budem iskren, nakon odluke, odnosno preporuke da nastava kreće na daljinu, od škola nisam tražio da mi dostavljaju te podatke jer su oni zapravo sad irelevantni. Neki od nastavnika nastavu izvode u učionici na daljinu, neki od njih koji nemaju svu potrebnu aparaturu, da tako kažem, kod kuće, ali najveći dio to radi iz svojih domova, tako da taj podatak trenutno nije niti bitan, jer oni najvećim dijelom, kao što sam rekao, to odrađuju na daljinu u svojim domovima, tako da ti podaci za sad nisu ažurirani. Onda u trenutku kad smo kretali na rad na daljinu, bilo je 12 djece u svim gradskim školama, što nije bilo puno. Zaista nije bilo puno u odnosu na 3660 učenika koliko imamo u osnovnim školama. Bilo je svega nekoliko nastavnika i nešto pomoćnog i tehničkog osoblja. Zanemarivo, ali s obzirom na značajan porast koji je tih dana uslijedio, onda je, evo, rekao bi, bilo logično da zapravo se pokušalo to reducirati, da zapravo što manji broj djece, nastavnika, ljudi, kola, i da na taj način se širenje zaraze svede u neke blaže okvire. Nadamo se povratku učenika u školske klupe nakon Uskrsa, kao što ste rekli. Međutim, sve do kraja školske godine, ako brojke ne budu dobre, opet postoji mogućnost izvođenja nastave online, je li tako? Pa tako je. Nastava na daljinu, nažalost, je realnost koja je sad trenutno, ali postoji velika šansa, odnosno mogućnost, ukoliko se zaista zdravstvena situacija ne sredi, da će onda ta nastava i do kraja biti na daljinu. Ja se iskreno nadam da do toga neće doći, ali imamo već iskustvo dvije školske godine rada na takav način. Ako baš bude prijeko potrebno, ići ćemo i na tu varijantu. S tim da bih samo evo ovdje kratko volio jednu ogradu napraviti. Dakle, ne znači nužno da će nastava tek uživo da se planira od Uskrsa. Dakle, mi ćemo imati još jednu odluku stožera u međuvremenu, ali zaista mislim da nije realno očekivati da u velikom tjednu, 4 dana prije početka proljetnih praznika, očekivati da se djeca vrate u školu. Stoga nekako razmišljam da je to logičan smjer razmišljanja, da bi se onda još pričekalo tih 2 tjedna i da bi se pokušalo sa povratkom djece u škole nakon uskrsnih praznika. Hoće li to tako i biti? Rekao sam, iskreno se nadam, no vidjet ćemo što će budućnost donijeti. Da. Mislite li da može biti intervencija u same praznike? Pa da bi bilo intervencija u same praznike, ministarstvo bi trebalo mijenjati odluku o organizaciji nastave u ovoj školskoj godini, što su oni već napravili, nije isključeno, ali mislim da se neće tome pribjeći, zato što ipak bi se pričekalo. Moram uzeti u obzir da ostatak zemlje ipak ima nastavu uživo, dakle da je Dubrovačko-neretvanska županija nažalost na neslavnom prvom mjestu po incidenciji osoba zaraženih i da nam je najbliža sljedeća Splitsko-dalmatinska županija koja je gotovo upola manje postotak, odnosno broj zaraženih na 100.000 stanovnika, tako da mislim da se neće dirati, jer ukoliko ministarstvo reagira, onda ono reagira na razini cijele države, stoga nema razloga da se zadire u taj dio, jer onda treba mijenjati tu postojeću odluku o organizaciji nastave, koja uključuje naravno i vrijeme praznika i sve ono što slijedi. Tako da ukoliko bude, mislim da će onda Dubrovačko-neretvanska županija zapravo onda preuzeti na sebe, da tako kažem, tu odgovornost da propiše način kako će se nastava u tom
periodu dalje odvijati, ali vidjet ćemo, kažem, sve ovisi od toga kako će se zdravstvena situacija razvijati. Nije nemoguće, ali mislim da se neće ipak zadirati, da bi se ostavila ta opcija da praznici počnu i završu ovako kako je bilo planirano odlukom, a ukoliko bude potrebno dodatne intervencije, da se onda neće zadirati u praznike, nego da će se onda donijeti odluka da se na još jedan period odgodi nastava uživo. Sada već neki roditelji izražavaju zabrinutost, pa u javnom prostoru i na nacionalnoj razini se govori o tome kako o promjene u školskoj godini i izvođenju nastave traju već dosta dugo. I hoće li možda djeci biti potrebna nekakva psihološka pomoć, podrška, nisu baš svi zainteresirani, ne reagiraju jednako dobro na ovakav oblik nastave. Je li itko iz ministarstva možda nešto takvo komunicirao prema evo vama? Pa sva komunikacija, dakle, ministarstva ide prema županiji. Znate da svojedobno je u županiji bio državni ured, koji je tamo 2020. prestao sa radom na onaj način kako je to bilo dotad organizirano. Međutim, taj bivši ured državne uprave u Dubrovačko-neretvanskoj županiji je pripojen zapravo Dubrovačko-neretvanskoj županiji, tako da sve te odluke se komuniciraju prema Dubrovačko-neretvanskoj županiji, koja onda prema potrebi komunicira osnivače na svom području, odnosno grad Dubrovnik, jer za sve škole izvan gradskog područja je zapravo Dubrovačko-neretvanska županija osnivač. Tako da, što se tiče osnivača, tu smo mi i, kao što sam rekao, županija. Ha, gledajte, ono što vam ja mogu reći iz osobnog iskustva je da, nažalost, sve veći broj djece i mladih ima potrebu za takvim vidom pomoći, govorimo o psihološkoj pomoći. Virus ostavlja puno tragova, ne samo u onom, dakle, dijelu kad osoba oboli, nego i onom dijelu koji možda sad i ne možemo u potpunosti sagledati. To ćemo tek u nekom vremenu kad pandemija prođe i kad, nadam se, o svemu ovome budemo pričali u prošlom vremenu, mislim da ćemo imati jako veliki problema u povratku na normalno. I kako zapravo našim mladim sugrađanima pomoći da se vrate u neke normalne tijekove, nisu baš ohrabrujući podaci, tako da zaista i osobno i svi skupa u odjelu možemo iskazati jednu brigu. Mi tu vidimo zaista puno, puno problema, a bojim se da će i nakon svega ovoga biti još veći problemi i da ćemo zaista imati veliki izazov kako stati u kraj tome. Imate li možda ideja o tome kako vi kao odjel u ime grada možete u tome doprinijeti? Pa gledajte, mi ono što možemo raditi u okvirima naših ingerencija, dakle, radimo, mi smo u stalnom kontaktu s Centrom za mlade i pokušavamo, dakle, preko Centra za mlade i preko udruga koje djeluju u Centru za mlade, ali isto tako i preko strateškog programa grada Dubrovnika Mladi grad skupa, potaknuti mlade na razno razne radionice. Znate da ih u sklopu programa našeg programa Mladi grad skupa imamo ukupno 7 radionica. Sljedeća radionica koja nas čeka jest glazbena radionica, mladi kantautori i bendovi. I tu se spremamo, imali smo cijeli niz radionica u ovom prethodnom periodu, zaista u okvirima onoga što mi možemo raditi. I kao što sam rekao, naših ingerencija, zaista radimo dosta. Neke kolege iz odjela rade i osobno, na osobnoj razini, koji u svoje slobodno vrijeme posvećuju upravo radu s mladima i pomaganju djeci i mladima. Tako da mi ćemo to nastaviti i dalje. Svakako da su nam poželjni i prijeko potrebni partneri kako bi to mogli riješiti, jer bez podrške prije svega djeci i mladih, mi i naravno svih ostalih uključenih od mentora kroz škole, ljudi zaposlenih u predškolske ustanove i svih ostalih, zapravo teško bi mi to mogli
realizirati. U moru tamnih vijesti radi korone, ipak je dobra da je nešto veći interes, odnosno broj učenika koji su prijavljeni za upis u prve razrede. To je, dakle, službena informacija. Tako je, službena informacija, premda bi ja tu uzeo sa malom zadrškom, zato što nikad ne znači da se isključivo djeca s područja grada upisuju u osnovnoškolske ustanove. Znači, moguće je da među tom djecom ima i djece s područja Župe, Dubrovačke i Konavala. Stoga nekako bih više vjerovao ovom drugom krugu, da tako kažem, koji će vrlo skoro uslijediti. Onda ćemo dobiti jasni pregled što i kako, ali za veseli, svakako da veseli. Činjenica da imamo veći broj djece, to će nam možda prouzročiti male probleme s obzirom na prostorne mogućnosti u nekim školama, ali to su nekako slatke brige, tako da mislim da neće biti u konačnici problema. Ukoliko zaista ostane taj broj zainteresiranih, svakako je puno ljepše kad imamo veći broj djece u nekoj generaciji nego li manji. U našem lokalnom medijskom prostoru govorilo se o savjetu mladih nedavno, potegnulo se pitanje njegove svrsishodnosti. Ono što je moglo biti jasno iz cijele te priče, čini se da je ljudima dosta nejasno za što je zadužen centar za mlade, za što savjet za mlade, što je informadur, pa možda da najprije razgraničite nam te pojmove. Za sve. Naravno, savjet mladih jest tijelo koje između ostalog, da tako kažem, raspravlja o svim važnim svoj važnoj tematici, odnosno svim važnim temama koje tište mlade u gradu Dubrovniku. To je tijelo koje je osnovano 2019. i koje je te 2019. jako dobro radilo na početcima i oni su nam jako puno pomogli oko konačnog oblika strateškog dokumenta koji se zove Lokalni program za mlade. I činjenice da smo mi taj prostor u Luci Gruž, u kojem sad djeluje Centar za mlade, zapravo uopće dobili kao prostor gdje možemo osigurati prostor za te udruge koje se bave mladima i udruge za djecu, zapravo i mlade. Rekli ste Centar za mlade. Centar za mlade jest, nazovimo ga tako, konzorcij trenutno devet udruga koje međusobno surađuju i rade, pripremaju projekte koje prijavljuju na europske fondove. Neki postupci su još u tijeku, neki su završeni i očekujemo ono svečano objavljivanje da je nekolicina projekata i prošla, koja će omogućiti da Centar za mlade, da tako kažem, prodiše punim plućima, jer će osigurati financijsku konstrukciju za sljedećih 2-3 godine, što puno znači. Na taj način smo postigli da mladi i udruge za mlade zapravo budu autonomni i da mogu širiti svoje programe i projekte. Osigurali smo im prostor od gotovo 500 kvadrata. Prije svega osigurali smo Zajednici tehničke kulture grada Dubrovnika prostor STEM garaže, jer je to bio problem, gorući problem nekoliko godina, zaista, zaista dugo, i na taj način smo uspjeli, da tako kažem, pomiriti udruge iz tehnike, pa udruge mladih, da zajedno surađuju, prijavljuju te projekte, udruge koje se bave znanstvenim područjem isto tako, dakle da zajednički surađuju, da prijavljuju te projekte i da izlaze prema javnosti kao, dakle, kao jedan, kao što sam rekao, konzorcij udruga koji osmišljava te programe za mlade i koji zapravo radi između ostalog i po pitanju, dakle, pomoći mladima da ovako teškim vremenima, dakle, i na taj način pomažu da djeca ostanu, da tako kažem, vezana uz stvarni svijet i da se ne radi isključivo o virtualnom svijetu kojim smo danas svi izloženi. Pitali ste me još i vezano za Informadur. Informadur je jedna od udruga koja radi u sklopu Centra za mlade i koja jest jedna od udruga u Centru za mlade i, dakle, oni rade na informiranju mladih.
možda možemo pričati o tome koliko su oni vidljivi mladima i koliko su oni poznati mladima. Ja ne bih govorio o tom dijelu zato što nije moje da govorim koliko su oni vidljivi. U svakom slučaju uvijek je bolje da ste prisutni na svim mogućim mrežama i tako dalje, jer to je način na koji današnji mladi komuniciraju. Mislim da jesu prisutni, da bi mogli biti više prisutni, mislim da, ali gledajte, to su sad neke finese, nekome se čini da je to dovoljno, nekome se čini da nije dovoljno, nekome se čini da je to previše, pa onda evo, nekako svi imamo drugačije poimanje iste situacije, pa bih to ostavio zapravo najprije mladima da oni ocjene koliko je Informadur, ali i druge udruge za mlade, koliko su vidljive i koliko su njima bliske, koliko su im interesantne, pronalazili sebe u njihovim programima i tome slično. Budući da se, evo, kao što smo rekli, povuklo to pitanje sa svrsishodnosti savjeta mladih u posljednje vrijeme, je li mislite da su opravdali povjerenje koje im dalo gradsko vijeće koje ih imenuje? Gledajte, problem savjeta mladih nije problem grada Dubrovnika. Nažalost, je problem u svim gradovima diljem Lijepe naše i pokušava se pronaći način kako zapravo stvoriti zakonsku regulativu koja bi bila takva da bi omogućila da se savjeti mladih mogu lakše osnivati, a s druge strane da dobijemo savjete mladih koji su zaista voljni raditi. Dakle, ako govorimo o 2019. ja mogu reći da savjet mladih u potpunosti opravdao svoje postojanje. Tu bih još izdvojio i našeg mladog znanstvenika, doktora znanosti Stjepana Srhoja, koji je također član savjeta mladih i koji je pomagao i koji nam je jako pomogao i, kao što sam rekao, na strateškom dokumentu lokalni program za mlade. Što se tiče 2020. ne mogu reći da sam zadovoljan. Donekle možemo reći i uslijed ove cijele krize i svega toga da sigurno je i to uzelo danak, ali mislim da ipak u svijetu, u 21. stoljeću, kad su nam razno razne platforme moguće, da su i oni mogli pronaći neki način kako se sastajati, kako donositi odluke. Ali kao što sam rekao, mi smo im tu stalno bili na raspolaganju, na pomoći. To i jest ona naša zapravo logistička podrška. I s druge strane, ja ne vidim da smo mi kao odjel ni na koji način doprinijeli da to ne funkcionira. Dakle, mi smo od starta krenuli i podnijeli smo zahtjev, dali prijedlog. Gradsko vijeće je izglasalo, donijelo odluku o sazivu savjeta za mlade. Mi smo bili tu logistička podrška. 2019. rekao sam, sudjelovali su nekoliko radionica izvan Dubrovnika i pomogli su nam, kao što sam rekao, i u pronalaženju prostora Centar za mlade i ovom strateškom dokumentu. Međutim, 2020. definitivno nije bila njihova godina i stoga moje kritike njima idu u tom smislu. Dakle, što nisu pronašli način kako zapravo nastaviti rad. A s druge strane, gledajte, možda su se i zamorili, da tako kažem. Teško mi je govoriti o tome i ne bih htio nikoga osobno uvrijediti, ne bih htio nikome nešto krivo reći, ali činjenica da oni nisu u 2020. odradili svoj posao i to je svima jasno. Previrano je bilo i na sportskoj sceni u gradu. Riječ je o rukometnom klubu Hrvatske mladeži Dubrovnik. Kakav je vaš komentar na ta zbivanja? Evo, grad financira taj klub, međutim, koliko grad, može li grad imati utjecaja na stanje ondje? Prije svega, grad Dubrovnik cijeli taj problem gleda široko. Dakle, gledamo ga kroz Savez sportova, odnosno gledamo ga i kroz Zakon o sportu, koji jasno govori da su klubovi autonomni u svom radu i donošenju odluka.
Stoga, što se toga tiče, ne bih komentirao odluke koje je klub donosio. Isto tako je točno da mi, rukometni klub Hrvatske mladeži, sufinanciramo kroz program javnih potreba u športu i to kroz naš Dubrovački savez športova. Ono što vam ja mogu reći je da je u proteklom vremenu rukometni klub Hrvatske mladeži opravdao sredstva koja je grad Dubrovnik preko saveza dodijelio rukometnom klubu. S tim da moram reći, dakle, da nisu to kriteriji koji su onako paušalni, koji su prema nekoj slobodnoj želji, volji dodijelili određen iznos sredstava rukometnom klubu Hrvatske mladeži ili bilo kojem drugom klubu. Dakle, to su jasni kriteriji koje je donio Dubrovački savez športova i koji funkcioniraju cijeli niz godina. I jedina promjena koja može uslijediti u smislu financiranja nekog troška je, dakle, promjena koja će ići iz samog saveza, odnosno iz skupštine, izvršnog odbora, koja će donijeti novi prijedlog, ako mogu tako govoriti, financiranja, odnosno sufinanciranja klubova. Često smo mogli čuti da su klubovi, predstavnici klubova govorili da nisu zadovoljni, da se financiranje ne provodi na način kako bi se to trebalo provoditi. Nije na nama, niti meni osobno, niti gradu Dubrovniku da ocjenjuje jesu li ti novci, ta sredstva dostavljena na pravi način. Znači, imamo savez koji treba propisati proceduru koja uostalom i postoji i temeljem te procedure se vrši isplata. Ukoliko klubovi nisu zadovoljni postojećim načinom, onda su isti oni ti, naravno, sudjelovanje u radu skupštine, koji trebaju pronaći novi modus. U svakom slučaju mi ćemo se složiti sa tim modusom ukoliko je to ono što klubovi, većina klubova i želi, naravno. Tako da, naravno da pratimo i da nas žalosti sve to skupa, jer prije svega osobno smatram da problem se nikad ne treba pokušati rješavati preko medija. Dakle, to se uvijek treba pokušati riješiti unutar. Sigurno da to nije prostor gdje će se bilo kakav dogovor postići. Dakle, dogovor se uvijek postiže za istim stolom, sagledavajući cjelokupnu situaciju takva kakva jest. Možemo biti nezadovoljni, možemo biti za i protiv, ali ono zapravo o čemu treba voditi računa je da se uvijek vodimo argumentima. I to je jedino ono na temelju čega mi možemo donositi procjene. Ukoliko netko ima dokaze da se u klubu nije ponašalo sukladno zakonu, onda postoje institucije sa dokazima, dakle ne sa rekla kazala, da tako kaže, nego sa stvarnim dokazima koji upućuju na to da je netko počinio određeno kazneno djelo. U protivnom, mislim da je bespredmetno uopće govoriti o tome. Ono što mogu reći jest rukometni klub Hrvatske mladeži jest gradu Dubrovniku opravdao sva sredstva. Mi smo promijenili u zadnjih, evo, 3 godine, promijenili smo metodologiju rada. Tražimo na mjesečnoj bazi da klubovi dostavljaju pravdanje za prethodni mjesec, odnosno dostavljaju ga savezu, savez ga dostavlja upravnom odjelu i na temelju tog pravdanja se vrši isplata sredstava za idući mjesec. Tako da u tom smislu stvarno možemo biti zadovoljni, stalne su kontrole, klubovi redovito dostavljaju, stalno dižemo to na jednu višu razinu. I ono sad zapravo što mogu reći najnoviji jeste da je neki dan izvršni odbor Dubrovačkog saveza športova se sastao i da su zatražili u rukometnog kluba Hrvatske mladeži da dostave dodatna izvješća, bankovna, financijska i sva ona koja treba, koja će se provjeriti i utvrditi postoji li negdje neko odstupanje. Ukoliko se utvrdi odstupanje, slijedit će, dakle, trenutno obustava isplate sredstava od grada Dubrovnika do okončanja tog postupka koji će onda uslijediti. Institucije države trebaju onda provesti dubinski nadzor upotrebe korištenja tih sredstava i to je to.
Hvala vam lijepa na današnjem razgovoru. Hvala vam. Hvala vama, dragi gledatelji. Ostanite i dalje uz LTV.